Došlo je vrijeme da kažemo dosta šutnji o ovoj temi. Kako to da crkve na zapadu odjednom počinju gorjeti? To su građevine koje su opstale stotinama godina, ako ne i tisućljeće, koje su preživjele kugu, svjetske ratove, padove carstava, a sada, 2025. godine, odjednom gore i nestaju u plamenu. Samo u Europi napadi na kršćane dramatično su porasli. Čak 44% u samo jednoj godini. U Francuskoj je više od 1000 crkava napadnuto ili ponovno vandalizirano u jednoj jedinoj godini. U Njemačkoj postoji više desetaka prijava zapaljenih crkava, a u Ujedinjenom Kraljevstvu je 150 crkava spaljeno u posljednjih 5 godina. U međuvremenu, u Kanadi je 68 crkava zapaljeno ili vandalizirano, a gotovo da i nema uhićenja. Ali nisu samo požari u pitanju. Svjedočimo o skrnivanju svetih prostora, razbijenim oltarima, obezglavljenim kipovima, pljuvanju starijih vjernika i baka, prijetnjama smrću upućenima njima i svima koje oni smatraju hereticima. Korijen problema je već jako dubok. Suočeni smo sa širenjem radikalne i krvoločne ideologije koja čini 15 do 25% islamske populacije. Procjenjuje se da u svijetu postoji 300 milijuna ljudi koja slijedi tu bolesnu interpretaciju islama, po kojoj sve ostale vjere treba konvertirati na islam. Ako to ne učine, moraju plaćati poreze na nevjerništvo, a ako i to odbiju, moraju biti ubijeni. Sigurno nitko od vas nije zapratio ovu stranicu radi ovakvog sadržaja, niti smo mi ikad željeli raditi ovakav sadržaj. Ali nadamo se da nas nećete zbog toga napustiti, dapače, da ćete širom otvoriti oči i uši i pozvati što više ljudi da se informiraju o onome što se događa u našoj okolici, jer slijedi mnogo više ovakvog sadržaja. Trgnimo se i inzistirajmo da se spriječi da stvari odu predaleko.